svima. Dobrodošli na završetak zasjedanja Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine 86. po redu ovdje u Biskupskom ordinarijatu Mostar, kao i redovito domaćini. Glavni problem je ono što je opći problem u ovome dijelu svijeta, prije svega pitanje ekonomske nesigurnosti u usporedbi sa razvijenim zapadnim svijetom koji je u tom smislu mnogo atraktivniji. Mi svi dobro znademo da je to tako i da ljudi traže svoja životna rješenja na područjima gdje misle da će lakše riješiti svoje egzistencijalne probleme. To je očito prvi aspekt. Mladi ljudi su u tome mnogo otvoreniji, govore jezike ili uglavnom govore strane jezike, lakše se snađu nego li starije osobe. A osim toga, u životnoj su dobi kad je pokretljivost mnogo veća nego li nekoga kad je već poodmakao u životnoj dobi i tako dalje. Naravno, vjerojatno u nekim sredinama, pogotovo u društvima koja su složena i komplicirana i politička neriješena pitanja uvjetuju da je ljudima ponekada dojadilo čekati ta društvena rješenja, rješenja političkih pitanja i onda se sklanjaju na područja gdje ne moraju svako malo slušati određene svađe, probleme, nerede, o neredima i tako dalje. Sklanjaju se na, uvjetno rečeno, sigurnija područja ili područja, pogotovo u onom egzistencijalnom smislu koja im sigurno nude bolja rješenja. Zato je povijest, poziv crkve redoviti da se svima u društvu, pogotovo onima koji su izabrani i obnašaju vlast, da ljudima pomognu oko stvaranja radnih mjesta, oko materijalne sigurnosti, oko političke sigurnosti, pravne sigurnosti, egzistencijalne, životne sigurnosti itd. A na temelju toga onda će i mladi ljudi sigurno tražiti rješenja tamo gdje budu zadovoljni. Ako budu zadovoljni i ovdje, ostaće ovdje, ako budu zadovoljni i negdje na drugoj strani, otići će na drugu stranu, to i sami znadete, vjerojatno svatko od vas, i u vlastitim obiteljima ima osoba koje su na takve načine sebi tražili rješenje svojih životnih pitanja. Pitanje ima li nade je u kršćanstvu naravno dozvoljeno, ali nije kršćansko pitanje. Kršćanstvo nikad ne dvoji ima li nade. Nade uvijek ima. Hoće li ljudi ostvariti tu nadu u svom životu ili neće ostvariti, to je sasvim drugo pitanje. Dakle, ljudi su ponekada protivnici vlastitih nada. Nažalost je to tako. Ponekad su isuviše na grešnom putu da bi ostvarivali svoje plemenite nade ili da bi dozvolili da drugi ljudi koji imaju plemenite nade njih ostvare. Ali nade uvijek ima. Mi imamo veoma mladih ljudi, jako puno mladih ljudi koji su voljni, željni ostati ovdje, nastaviti svoj život, međutim, naravno, ono što je nadbiskup Tomo govorio, ne ovisi samo o crkvi, ovisi o mnogim faktorima u ovom našem društvu izgraditi i osmisliti perspektive da ti ljudi dalje mogu ostvarivati svoj život. Ja sam ovih zadnjih dana u posjetu Duvanjskom kraju, gdje sam se osvjedočio da doista ima nade. Međutim, tu će društvo morati jako, jako puno učiniti da uvjeti koji su potrebni za normalan, dostojanstven život da budu stvoreni na svim razinama.